Traženje smisla u slavljenju Božića na neki način povezujem i s tim kako sam ja tražila smisla u svom životu. Nisam bila neka tipična mlada osoba sa tipičnim problemima, jer zapravo sam imala sve. Ali trebalo mi je buđenje da otkrijem, da prepoznam da sve to što imam na neki način nije dovoljno, da si sama priznam da me to ne čini sretnom i ispunjenom. Imala sam stvarno sve. Od društva, uspjeh u školovanju. Čak sam vrlo rano počela zarađivati, putovala sam. Sve nekako što se jedna mlada osoba može poželjeti. Išla sam i redovito na mise i onako se to sve činilo da funkcionira. Ja sam se činila nekako zadovoljnom, ali zapravo susret sa živim Bogom je bio taj preokret koji mi je pokazao što je ta punina za kojom ja zapravo čeznem. Jer što god uspjela, što god ostvarila, nekako sam ostala nezadovoljna, prazna, zapravo nesretna, poljuljana. I razumijem zašto ljudi kažu kako je vrijeme nakon blagdana najdepresivnije vrijeme u životima ljudi. Jer ja sam tražila taj smisao, tu puninu na krivi način. To je bio moj život, ne samo vrijeme blagdana. Ali susret s Gospodinom, prije svega u sakramentima, u Božjoj riječi, gdje Isus baš vrlo jasno kaže da je On taj koji je došao i koji dolazi da bi naša radost bila potpuna, e to je to što sam ja stvarno tražila i za čime sam istinski čeznula u svom životu, u svim tim traženjima, u svim tim uspjesima i pokušajima. I to je nekako i upotpunilo moj smisao Božića. Slaviti Božić s Isusom u centru, sa slavljenikom u centru, to je to. Onda je Božić jedno duhovno obilje iz kojeg mogu crpiti za ne samo ostatak godine, nego ostatak svog života. Susresti Isusa u Euharistiji, prije svega u ispovjedi, to je ta jedna nemjerljiva, nepojmljiva, nevjerojatna snaga za čitav moj život. Ja sam sada supruga i majka četvero djece i zaista mi treba i puno i snage i ljubavi i nadahnuća da donosim svojoj djeci smisao i ljubav i ispunjenje, da imam strpljivosti, da ih sve razumijem, da ih sve mogu voditi kroz život. Pa evo, baš je ta punina Božića, Božja punina koja je došla među nas, ono što meni zaista daje snagu i što izvede svako dobro iz baš svake teške situacije. I stvarno je lijepo kad je sve svečano i kad je ručak drugačiji, kad se mi svi obučemo malo svečanije i darujemo jedni druge, ali Božić je puno više od toga. Puno više darova i obilja Bog nama želi svakome od nas, svakom izgubljenom srcu zaista dati. I to ne samo taj jedan dan. Dobar je trenutak sada zastati, pogledati sve to što nam nedostaje, gdje to sve pokušavamo naći smisao i zavapiti Bogu da nas spasi. Molim te, Isuse, kao što si zahvatio moje malo srce koje te tražilo na tolikim mjestima, da zahvatiš mnoga srca koji te danas traže, koji vape za tobom, koji te trebaju. Pomozi nam, Gospodine, da osjetimo tu pravu toplinu, smisao i istinsko božićno obilje koje ti donosiš. To obilje si ti. Želim svakoj osobi rođenje djeteta Isusa u srcu
i neka to zaista bude ono što slavimo kada kažemo sretan i blagoslovljen Božić.